Ovdje nastavljamo dalje sa radom na izgradnji dvorišne ograde. Ako okapnice postavite pogrešno, voda i mraz vam mogu uništiti ogradu već za nekoliko godina. U ovom videu pokazujem kako smo mi to uradili i na šta posebno obratiti pažnju. U videu ćete gledati koje okapnice za ogradu smo izabrali, zbog čega smo se na taj korak odlučili, gdje smo kupili materijal, kako smo to uradili, na koje probleme smo naišli i još puno detalja. U ovoj fazi finalnih radova na izgradnji ograde jako je bitno uraditi sve radnje pravilnim redoslijedom, pa je prema tome postavljanje okapnica na stubove i cokl bio naredni zadatak. Poslije toga na red dolazi fasadiranje te postavljanje panela i kapija za ogradu. Nakon dužeg razmišljanja koji materijal izabrati, da li raditi sa betonskim okapnicama, da li postaviti limene ili aluminijske, ili možda neki tip plastičnih ili keramičkih okapnica, odlučili smo se za kamen, tačnije granit. Zašto baš granit? Pa osim što estetski izgleda elegantno, granit je daleko otporniji na mraz, vlagu i UV zračenje. Mramor ili mermer zna promijeniti boju na kiši, a beton s vremenom puca. Granit se također širi i skuplja sa promjenom temperature, ali ako je pravilno ugrađen može trajati decenijama. U razgovoru sa par kamenorezaca dobio sam savjet da je takav kamen mnogo bolji za vanjsku upotrebu i nema promjena izazvanih vremenskim utjecajima. Također, na preporuku kamenorezaca, u šta smo se poslije lično uvjerili, najbolji izbor i najbolju ponudu mogli smo dobiti u firmi Kera i Disk u Živinicama, industrijska zona Ljubače, koji se nalaze direktno na magistralnom putu Tuzla-Sarajevo. A ovdje možete vidjeti dio iz njihove ponude na snimcima. Prethodno smo izmjerili detaljno svaku poziciju na stubovima i na coklu ograde, gdje smo naravno računali na dodatak određenog prepusta i kao takvu predali na sječenje i obradu. Obavezno ostavite 2 do 3 cm prepusta sa svake strane, jer ako je klupica u ravni sa stubom, kišnica će curiti niz zid i kvariti ga. Pored cijene za kvadraturu kamene ploče iz koje će se okapnice sjeći, dodatno se plaća obrada ivica po dužnom metru, kao i prosjecanje malog žlijeba sa donje strane u svrhu formiranja okapnica. Taj žlijeb ili takozvana kapljica je sitan detalj, ali zlata vrijedan. On sprječava da voda klizi ispod ploče i ostavlja prljave tragove po stubu. Tako izrezane i obrađene pozicije dostavljene su relativno brzo nakon narudžbe, pa nam ne preostaje ništa drugo nego da počnemo sa radom. U ponudi mnogih vrsta ljepila mi smo se odlučili za ceresitovu 16. Radi se o kvalitetnijem fleksibilnom ljepilu za vanjsku upotrebu koje toleriše šire temperaturne promjene. Kao i do sada, mali nadzornik je pomno pratio svaki naš korak. Podlogu treba uvijek nakvasiti prije nanošenja ljepila, to sprječava prebrzo povlačenje vode iz smjese i daje bolji kontakt. Ovdje možete vidjeti kako izgleda postavljena okapnica sa potrebnim prepustima i kvalitetnom obradom sa donje strane. Prepuste na vanjske strane smo radili po 2,5 cm, jer će na sve doći još 3 do 4 mm grunt premaza i fasada, te oko 3 cm prema stranama na koje poslije dolaze alu paneli, kako bi uspješno prekrili bočni alu profil koji drži koso postavljene letvice u panelu. Još jedna tajna koju malo ko spominje je da treba obavezno ostaviti 3 do 4 mm fuge kod zatvorenih pozicija, jer granit radi na suncu kao i zimi, pa mu treba prostora da se širi i skuplja. Ako to zaboravite, poslije pucaju fuge ili se ploče odljepljuju. Ako radite obradu vanjskih dijelova sa lijepljenjem kamenom i smatrate da se ispod kamena može uvlačiti voda, bolje vam je lijepiti na punu površinu ljepila nego na nazubljenu, jer se može desiti da zarobljena voda uslijed zamrzavanja odlijepi ploče ili formira pukotine. Ovdje sam smatrao da to neće biti slučaj, obzirom da se cijelo pokrivanje radi iz jednog komada, te da su okapnice urađene na kvalitetan način. Također bi bilo bolje da nisam radio obradu ivica na 45 stepeni sa donje strane, jer bi sa takvih ivica voda lakše kapala. Ali tu je došlo do pogrešnog tumačenja sa moje strane tokom predaja mjera na rezanje. I ovo je vrijedna lekcija. Uvijek detaljno precizirajte šta želite od kamenorezaca, jer jedno da u pogrešnom trenutku može vas koštati funkcionalnosti.
Ljepilo se nanosi na otprašenu, čistu podlogu koju treba malo pokvasiti. Podloga treba biti postojana i čvrsta. Ako se radi veće vanjske površine i tamo gdje imate spojeve i fuge, kamenu oblogu treba obavezno raditi sa nagibom, kako bi smanjili ili čak eliminisali mogućnost zavlačenja vode u fuge ili ispod kamenih ploča. Spoj kamene ploče i stuba potrebno je što bolje zapuniti i zatvoriti. A u drugom koraku, kada dođe grund premazi fasada, također je potrebno što bolje napuniti sa materijalom ovaj spoj i spriječiti bilo kakvu mogućnost upijanja vode ispod kamenih ploča. Otac je naravno malterisao sve pod konac, tako da nam je bilo lako pozicionirati ploče simetrično sa svih strana i dovesti ih u idealan pravac. Lijepljenje ploča na cokli je također jednostavno. Prethodno provjerimo ravninu i vidimo da li je potrebno negdje dodati malo više ljepila. Obzirom da je sve pristojno šalovano i betonirano, razlike su bile minimalne. Obratite pažnju, ako radite ljeti, beton se brzo zagrije, dobro ga nakvasite ili razhladite, jer u suprotnom ljepilo prebrzo vuče i nema dovoljno vremena da se veže. Prilikom uzimanja mjera za ovako ograničene prostore kao što je položaj između dva stuba, obavezno ostavite 3 do 4 mm fuge sa strana kako bi kamen mogao slobodno raditi prilikom širenja i skupljanja. Te fuge možete također zapuniti fleksibilnim lijepkom, ali i specijalnim vodootpornim fleksibilnim fugama. Što se tiče cijene potrebnog kamena za ovu ogradu, ukupno je sve izašlo 1450 konvertibilnih maraka, to je oko 750 eura, plus vreća i nešto više fleksibilnog ljepila. To je zanimljiv podatak za sve koji planiraju sličan projekat, jer mnogi ljudi podcijene koliko kamen zna koštati na kraju. Ovdje ćete sada vidjeti problem sa kojim smo se suočili na par stubova u ogradi. Obzirom da je ovako malterisana ograda stajala nepokrivena preko zime, sloj maltera je naravno vodopropustan. Pogotovo kad se snijeg polako otapa na stubovima, dolazi do upijanja vode i njenog zadržavanja između maltera i betona. To uslijed zamrzavanja nabubri i pokida vezu. Ovdje ćete vidjeti kako smo na par pozicija direktno sanirali u procesu lijepljenja. Vidjet ćemo kako će se to dalje ponašati, ali trebalo bi biti postojano i služiti svojoj svrsi dugo godina. I ovdje je par puta mali nadzornik morao intervenisati, popraviti greške koje su djed i babo napravili. Pa prema tome intervenišite i vi, ostavite nam like na video i pretplatite se da budete u toku kad izađu i novi videi. Ej, šta hoće Mak? Da popravi. Nemoj tu si, nemoj, to možeš pokvariti. Ispast će ti i možeš pokvariti. Cijeli ovaj proces, već nakon par postavljenih pozicija, išao je sve brže. Tako da smo sa snimanjem sve ovo završili za nešto malo više od 2 sata. Iskoristite date informacije za inspiraciju ako budete radili nešto slično ili podijelite sa nama iskustvo u komentarima ako ste već ranije radili ovako nešto. Objasnite kako se sve ponaša nakon određenog vremena i dajte neke savjete kako bi svi zajedno nešto naučili. Također, ako ste ljubitelji uradi sam projekata, pogledajte i moju online trgovinu na Etsy. Tamo nudim planove za izgradnju raznih malih objekata za dvorište, kao i kuća. Svi oni su kao digitalni fajlovi koje možete odmah preuzeti i koristiti. Link je u opisu videa ili preko ovog QR koda na ekranu.
Još bih vam se zahvalio na odvojenom vremenu, posebno ako ste i sada tu, znači da ste pravi fanovi, da cijenite trud i rad i želite se konstantno informisati i skupljati iskustva. Ugodan dan i vidimo se uskoro u narednom videu. Ćao!